Dragi gledatelji, dobrodošli u temu dana televizije Zapad, Studio 2. Danas nam je gost u temi dana vjeroučitelj i trajni đakon Ilija Nikolić, s kojim razgovaramo o njegovom radu u školi, odgoju djece i uspjesima koje postiže sa svojim marljivim učenicima iz osnovne škole Antuna Augustinčića iz Zaprešića. Vjeroučitelju Ilija, u obrazovnom ste školskom sustavu 25 godina. Iskrene čestitke za vaš srebrni jubilej. Hvala vama što ste me pozvali i lijep pozdrav svim našim dragim gledateljima televizije Zapad. Za početak nam recite kako ste osjetili poziv za vjeroučitelja i što vam taj poziv znači? Pa evo, uistinu mogu biti zahvalan Božjoj providnosti. Evo što sam dobio taj poziv za vjeroučitelja. Mislim da je svaki poziv uistinu poziv od Gospodina u bilo kojoj životnoj zvanju ili profesiji da čovjek radi. Pa mislim, ako ćemo gledati očima vjere, onda nas u mnogo čemu određuje i naša obitelj. Pa tako je i moja obitelj udarila od prve temelje vjere, posebno zahvaljujući mojoj pokojnoj baki Ani, evo, koja me od malih nogu vodila zajedno sa mojim bratom u crkvu i kroz ministransku službu i kroz različite župne aktivnosti, ali posebno zahvalnost dugujem časnim sestrama Svetog križa koje su tada djelovale u mome slavonskom selu Vrbanji kod Županje i one su jako lijepo i kvalitetno radile s nama, odnosno bile su izvrsne katehistice, tako da su one to dalje produbile i nadogradile taj moj životni put. Poslije, kada sam otišao 1992. u vojsku i kad je čovjek malo izzreliji i kad razmišlja o svome životu i svojim daljnjim životnim koracima, evo, onda sam nekako osjetio taj poziv da me, evo, Gospodin zove da postanem, evo, vjeroučitelj i od 1993. godine, evo, studiram u Zagrebu na Katehetskom institutu Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu. Postajem apsolvent 1997. godine i odmah te godine, 1997. godine, evo, postao sam zaposlenik naše drage osnovne škole Antuna Augustinčića i evo, hvala Bogu, evo, ove godine tih 25. Evo, kroz vaš rad svih tih godina prošlo je puno zaprešičke i brdovačke djece, učili ste ih općim ljudskim vrijednostima, kršćanstvu. Možete se prisjetiti kako je to bilo u početku, a kako je to sada? Svaki mladi čovjek, učitelj, evo, ako osjeti tu ljubav prema svome pozivu, tako sam ja, bio je to jedan veliki, ajmo reći, i duhovni zamah, gdje sam sa jednim uistinu oduševljenjem, a vjerujem da to oduševljenje nije ni danas splasnulo, s radošću ulazio u svoju učionicu broj 16 i kao što ste rekli, puno je tu bilo generacija, kako zaprešičke, kako brdovačke djece. Ta djeca su zapravo obogatila, a poslije evo i ti mladi, moj život i zajedno sam rastao u vjeri i u svemu onome što život nosi. Tako da sam jako sretan i zahvalan Bogu, evo, što je tu djecu, dragi Bog, stavio na moj životni put, ali isto tako, evo, rado ih danas kad su to već odrasli ljudi koji sad već imaju svoje obitelji i sad se događa da njihovoj djeci predajem, evo, vjeronauk. Radostan sam kad ih sretnem, kad ih vidim. Svaki njihov uspjeh je zapravo i moj uspjeh, odnosno vidim da su neki zasnovali svoje obitelji, da imaju svoje životne pozive, zvanja i čovjek jednostavno osjeća jednu veliku ispunjenost i radost u svome srcu zbog svih tih mladih koji su uspjeli. Kad s vama pričamo u slobodno vrijeme, uvijek naglašavate da je zapravo da bi dobili jednog mladog, kvalitetnog čovjeka, da je bitan taj trokut škola, crkva, roditelji. Kakva su vaša iskustva? To ste stvarno jako dobro rekli. Taj trokut je od velike važnosti kako bi, evo, mi mogli pohraniti i opće ljudske, a onda i kršćanske vrijednosti u njihove živote. Mislim kako nekad, tako i danas mladima treba uzori. Uzori i od roditelja,
uzori i od učitelja, a dakako evo i od službenika crkve, bilo da su to časne sestre ili svećenici, oni traže uzore. Kao što će tražiti uzore u nekim vrhunskim sportašima, tako oni trebaju i uzora od svoga učitelja. A prvi uzor im dakako trebaju biti njihovi roditelji, a u tom odgoju i učitelj i možemo reći svećenik ili kateheta, vjeroučitelj, mi smo bliski suradnici njihovim roditeljima. I zato mi trebamo biti ljudi od povjerenja, vjerovati jedni drugima. U odgoju naravno nije sve uvijek idealno, ima i različitih poteškoća, ali mislim ako izgradimo to jedno povjerenje i ako naravno i roditeljima dopustimo da oni svoju djecu odgajaju na svoj način, u svojim vrijednostima u kojima oni vjeruju, ali isto tako ako mi učitelji se tu nadogradimo i polažemo u njih ne samo to znanje koje je neophodno za njihov daljnji život i ono što će oni jednoga dana raditi, ali mislim kako nekada tako i danas, a pogotovo danas ta odgojna dimenzija je jako, jako bitna. Mi danas živimo u jednom brzom, suvremenom vremenu, tehnološki napredak, ali bojim se da ta odgojna dimenzija nama ponekad nedostaje. Jer naša djeca, osim što su bombardirana sa svim tim, možemo reći, društvenim mrežama, gdje ih niko ne kontrolira, zato što roditelji i nisu često s njima, ili ako jedan roditelj započinje svoj radni dan ujutro od 8 do 9, vraća se u 17 sati, 18 sati, kada je on sa svojim djetetom. I upravo trebamo zato nekako se još više približiti jedni drugima za dobrobit te djece, kako bi mi mogli njima utrati tu stazu života po kojem će oni, neću reći bezbolnije hoditi, ali gdje će moći usvajati one prave životne vrijednosti. Možda mi katehete, vjeroučitelji, imamo jednu povlasticu, a ta povlastica je što se mi sa nekom djecom, ja bih volio kada bi mogli sa svom djecom biti više zajedno, a mi imamo tu povlasticu što ih viđamo kroz župni pastoral, što ih viđamo kroz ministransku službu, što ih viđamo kad djeca dođu pjevati, kao primjerice u našoj župi Svetoga Petra apostola, pa dođu djeca pjevati u dječjem zboru Božje krijesnice. Onda je naša časna sestra Lajda i druge naše časne sestre i katehete, vjeroučitelji koji pripremaju našu djecu za sakramente, bilo da je riječ o svetoj pričesti ili o krizmi, može se u njih isto tako puno toga još nadograditi, onoga dobroga, lijepoga i istinitoga. Eto, vi isto tako volite raditi sa nadarenom djecom, postižete vrhunske rezultate. Što vas tu najviše ispunjava? Djeca su uvijek djeca. Bilo djeca prije 10 godina, 20 kad sam počinjao raditi ili danas. Djeca su svako dijete, pa bilo ono nadarano ili dijete, obično dijete, svako dijete je zapravo ima nešto u sebi. Naravno da se i kroz školski sustav primjećuju ona djeca koja imaju više tih talenata, sposobnosti i naravno da svaki učitelj, mentor, s tom djecom želi raditi. Tako i ja već 20 i više godina primjećujem preko svoga školskog sata vjeronauka tu nadaranu djecu, vidim njihovu motiviranost, vidim njihovu aktivnost, vidim njihovu kreativnost i to me jednostavno sve oduševljava. I mi kroz i u školi, a onda i u župi dobijemo neku temu, možemo reći kroz povijest crkve i onda obrađujemo tu temu, usvajamo to gradivo na različite načine, oni to pripremaju, pišemo testove, ali uvijek želim izgraditi taj most prijateljstva, da se oni na takvim susretima lijepo osjećaju i isto tako jedan mentor bi trebao uvijek voditi računa da ne radimo samo na tome da nam bude najvažniji rezultat, da ne dožive
neko razočarenje ako nisu uspjeli, nego kroz jednu igru, kroz, možemo reći, jedno prijateljstvo, oni to gradivo usvajaju i pohranjuju u sebe i često puta znam čuti i svoje bivše olimpijce koji su išli na natjecanje iz vjeronauka, da to gradivo koji su usvojili u osnovnoj školi zna im poslužiti itekako i kroz srednju školu, a onda i kroz fakultetsko obrazovanje. Naravno da su uspjesi ti koji su dragi svima i da su njihovi roditelji, učitelji jako ponosni na njih kada postanu državni prvaci, kada odu na državno natjecanje, kada upoznaju drugu djecu koja su isto tako darovita, talentirana i oni to zapravo nose u svoj život. Znači, osim tih prekrasnih nagrada gdje smo mi, neću reći, proputovali pola Europe, gdje smo bili u Rimu, gdje smo bili na nagradnom putovanju u Poljskoj, u Albaniji, gdje smo vidjeli druge kulture, druge običaje, gdje smo upoznali bogatstvo svoje crkve katoličke, svoga kršćanstva, da je to ono zapravo što oni nose kroz život i plus toga ta njihova prijateljstva koja se rađaju na takvim susretima, jer ja ih pripremam uvijek više tih učenika, ali mogu ih povesti na županijsko ili međužupanijsko ili na državno natjecanje, njih 4. I oni ta prijateljstva zadržavaju i kroz srednju školu i kroz fakultet i to je zapravo bogatstvo koje oni nose kroz svoj život. Na ponos i našega grada Zaprešića, a onda i naše župe i njihovih roditelja. Eto, mi smo u temi dana, početak je školske godine, školska godina koja konačno kreće normalno, bez nekih mjera i bez online nastave. Pa evo, hvala Bogu da smo konačno dočekali i taj dan, da smo krenuli bez svih tih mjera. U školi se osjeća i kroz ova 3 dana jedna lepršavost, osmjesi su tu. I ono što je najvažnije u svaku školsku godinu trebamo ući s jednim povjerenjem i predanošću bez tog nekoga grča. Osobito gledam roditelje naših prvašića. Nažalost, evo čuli smo taj podatak da ih ima kroz ovih zadnjih 5 godina 6.000 manje, ali unatoč i tim nekakvim problemima što se tiče i nataliteta i svega toga, trebamo biti uvijek optimisti, trebamo raditi s tom djecom, dati sve od sebe od 1. do 8. razreda i mislim da će djeca onda, ako nema toga grča, i trebali bi se u školstvu itekako osloboditi tog vrednovanja i tog ocjenjivanja, da svi moraju biti izvrsni. Mi smo svi drugačiji. Mi smo svi izvrsni, neko u nekom području, neko lijepo slika, neko lijepo pjeva, neko lijepo se bavi sportom. Ne možemo biti svi isti i ne možemo svi polučiti jednake rezultate. Ali trebamo svi najviše raditi na toj jednoj odgojnoj dimenziji, a onda će rezultati i primjerom učitelja, vjeru učitelja koji kvalitetno rade i vjerujem da rade, da će onda rezultati jednoga dana i doći i možemo reći da će to biti veliki blagoslov za svaku školu, za svakog učitelja, za svakog mentora. Evo, koja bi bila na kraju vaša poruka našim gledateljima, roditeljima, učenicima, kako bi nam zapravo bila uspješna godina i radosna? Mir, radost, ljubav, blizina drugoga, pomoć drugome, kako učitelji učiteljima, kako djeca djeci, kako mladi mladima. Jednostavno, rekao bih biblijski, biti milosrdni Samarijanac, znači ne zaobilaziti drugoga, nego prići drugome i to nam danas u našem društvu nedostaje, da se ne bojimo drugoga, nego drugi je moje bogatstvo, drugi i drugačiji, a ja isto tako drugoga mogu svojim životom, on mene svojim, možemo obogatiti. Evo, s tim mislima da upoznamo drugoga, da priđemo drugome, da budemo radost jedni drugima. Vjeroučitelju Ilija, ja se zahvaljujem što ste bili gost teme dana Zapadnog dnevnika. Dragi gledatelji, vraćamo se u studio 1 televizije Zapad.